Pozdrav dragi gledatelji. Moje ime je João Masedo, Macedo, teolog sam i pastor, porijeklom iz Portugala. Sljedeće tri večeri bit ću vaš domaćin dok nastavljamo naš serijal Isusov život. Ovog vikenda proučavat ćemo jedan kratki, ali vrlo važan tekst iz Evanđelja po Luki. Ali prije nego što počnemo, Moram reći da ova priča nije među poznatim pričama o Isusu. Zapravo ne sjećam se uopće da sam čuo propovijed o tome. Dakle i za vas bi mogao biti prilično strano, ali ona ipak igra važnu ulogu u kontekstu cijelog evanđaja po luki. Ovu priču možemo pronaći u luki, devetom poglavlju od 51. do 56. stiha. Ali danas bih vas želio pozvati zajedno da sa mnom pročitati samo jedan stih, 51. Ja ću čitati svoj prijevod s grčkog na hrvatski, koji će se vjerojatno malo razlikovati od verzije koju imate kod kuće. Ali priča je više manje ista. Tekst kaže sljedeće. Dogodilo se, kad su se ispunili dani njegova uzačašća, uza da se namjeri putovati u Jeruzalem. Radno je jutro, kao i mnoga druga radna jutra u zadnjih sedam godina. Jednom dizajneru u tvrtki po imenu Bert G. upravo će biti prikazan kratki oproštanji video. U osalom, ovo mu je zadnji radni dan u tvrtki prije odlaska u mirovinu. Njegovi suradnici okupili su se oko malog TV ekrana na kojem njihov menadžer upravo prikazuje video o odlasku u mirovinu. Svi su dobro raspoloženi, slave dobar posao koji je brd objavaju u tvrtki. Ali ovaj video ne sadrži ono što smo navikli vidjeti u ovakvim videama ne ističe burtove najsvjetlije trenutke u tvrtki, nema zabilježenih svjezočanstava njegovih suradnika i menadžera koji mu žele sve najbolje pri odlasku u mirovinu. Nema dija fotografija, zajedničkih trenutaka, suradnika s poslovnih odmora, piknika i ručkova. Ovo je jednostavna video poruka od samoga Brta Brtu. Vidite, problem je u tome što je Bert G, radnik u Lumon Industries, izmišljen u tvrtki u uspješnoj TV seriji Severance. Kao i svi njegovi kolege koji su također dio ovog a, izmišljenog svijeta, Bert G je podvrgnut eksperimentalnu operaciji mozga. Operacija koja je zapravo potpuno razdvaja Bertova sjećanja osobnog i poslovnog života. Brt G, poslovni čovjek, nema poema o tome što Brt G, privatna osoba, radi nakon radnog vremena. A Brt G, privatna osoba, nema pojma što Brt G, poslovni čovjek, radi tijekom radnog vremena. Oni jesu su ista osoba, ali s potpuno različitim sjećanjima. Dakle, taj video o umirevljeno jednostavna je poruka Brta, privatne osobe, Burtu, poslovnom čovjeku. Jednostavno poruka koje mu čestita na godinama mukotrpnog rada i oprašta se od svih njegovih kolega koji tijekom sedam godina na neki način uopće nije upoznao. I u nekom trenutku u tom video privratna osoba Burt govori nešto o Brtovim poslovnim suradnicima što smatram jako zanimljivim. On kaže sljedeće siguran sam da ćeš duhom ostati sa mnom u nekom dubokom, a opet potpuno nedostupnom kutku mog uma. Drugim riječima, ako vas ikada sretnem kao osobe, možda vas ne bi prepoznao niti znao da smo kolege, ali siguran sam da ćete nekako duhom ostati sa mnom. Moram reći da sam se, dok sam proučavao tekst iz Luke 9. poglavlja od 51. do 56. stiha u pripremi za ovu propovjed, također pitao je li u nekom obliku ono s čime se ovdje bavimo slično situaciji između dva brta u TV seriji Severance. A razlog zašto, zašto to kažem je taj što ovaj odlomak označava razdvajanje između dvije različite faze Isusove, službe. Gotovo kao da će Isus kojeg ćemo od sada pronaći biti drugačiji od Isusa kojeg smo upoznali do sada. Dopustite da objasnim. S knjižnjavog gledišta, Evanđelje po Luki, podijeljeno je u četiri glavna dijela. Prvi dio je uvodni, a četvrti i posljednji dio usredotočen je na Isusove aktivnosti u Jeruzalemu oko vremena njegove smrti, Druga dva dijela između su dijelovi Luke koje se uglavnom bave Isusovim javnim djelovanjem na ovoj zemlji. Prvi od ova dva odjeljka, koji počinje u četvrtom poglavlju, bavi se Isusovom službom u Galileji. A drugi, koji počinje u olomku koji proučavamo ovog vikenda, bavi se Isusovim putovanjem u Jeruzalem. Dakle, iako, kao što sam rekao na početku, Ovaj Lukin odlomak možda nije jedna od najpoznatijih priča o Isusu. On igra značajnu ulogu u kontekstu priča o Isusu kako je ispričana u Evanđelju po Luki. Ovaj tekst označava novu početnu točku. Do sada smo vidjeli Isusa koji je uglavnom zaukupljen propovjedanjem dobre vijesti onima u potrebi, liječenjem onih koji trebaju biti izlječeni, vraćanjem društvu onih koji treba vratiti društvu to je bio isusov glavni fokus od početka njegova javnog djelovanja no od ove točke pa nadalje glavni će fokus biti na dolasku do jeruzalema i da naravno na tom putu isus će i dalje činiti iste stvari koje je činio do sada mogli bi se reći da će duh isusovih postupaka prije i poslije ove točke i dalje biti isti. Ali baš kao i Bert G, nakon što je potvrgao operaciji, nakon ovog odlomka sada će postojati drugi Isus. Isus koji će od sada biti usmjeren na sasvim drugi cilj. Budući da je to tako, moram istaknuti nekoliko aspekata prije nego što nastavimo dalje. Prvi je činjenica da iako drugi evanđelisti također uključuju Isusov odlazak iz Galileja u svoje evanđelja, Luka je jedini koji spominje Isusovo konačno odredište, Jerusalem. I to je značajno na zato što nam daje geografski točan kraj Isusova putovanja. Značajan je zbog onoga što taj geografski položaj znači. U evanđelju po Luki, Jeruzalem se više puta prikazuje kao grad koji nije ljubazan prema prorocima. Prorocima poput Isusa. Samo kod Luke, na primjer, nalazimo nekoliko puta čuvenu Isusovu tužbalicu nad gradom. Luka 13. poglavlje, 34. stih, kaže sljedeće. Jerusaleme, Jerusaleme, ti koji ubijaš proroke i kamenuješ one koji ti šalje Bog, koliko sam čeznuo da tvoju djecu okupim kao što kvočka okuplja pod krilom svoje priliče. Ali vi to niste htjeli. Drugim riječima, u Evanđelju po Luki Jeruzalem nije dobro mjesto. U Evanđelju po Luki Jeruzalem je opasno mjesto, pogotovo za ljudi poput Isusa. I to me dovodi do drugog aspekta koji ovdje želim istaknuti značaj određenog izraza koji se pojavljuje ovdje u izgovornom tekstu možda ga nećete pronaći u većini modernih prijevoda jer se prevoditelji više bave pokušajem prenošenja njegov značenja suvremenoj publici umjesto da daju prijevod koji bi bio doslovni ali koji bi je također bio teže razumljiv u suvremenom hrvatskom prijevodu na primjer ovaj izraz je preveden sa Isus se odlučio uputiti u Jeruzalem. Ali u izvornom grčkom tekstu ono što nam govori jest da Isus namjesti svoj izraz lica kao da putuje u Jeruzalem. Za mnoge od nas, izraz lica ima malo ili ni malo značenja, ali u izvornom kontekstu Koristio se kad god je Netko švrsto odlučio izvršiti neugodan zadatak. To je izraz koji se koristi na primjer kad Bog razgovara s prorokom Ezekijelom u knjizi Ezekijel 6. poglavlje, drugi stih, koji sada možete vidjeti i na svom ekranu. Dakle, u ovom kratkom stihu Luka nam pokušava reći dvije stvari. Prva da je Jeruzalem bio grad koji je inače bio neprijateljski raspoložen prema prorocima poput Isusa. I druga, da je sam Isus bio svjestan toga. No što je još važnije, unatoč tome što je toga bio svjestan, ipak je odlučio izvršiti ovaj težak zadatak. Drugim riječima, znao je da će odlazak u Jeruzalem biti težak. Vjerojatno je znao što će mu se dogoditi odlaskom u Jeruzalem, ali on je to namjerno odlučio učiniti. Ovaj drugi Isus će sada dovršiti ovu vrlo tešku misiju bez obzira na sve. Sada, mislim da svi znamo kako ova priča završava. Čak i ljudi koji nikada nisu čitali Lukino evanđelju vjerojatno znaju da je na kraju Isusa Jeruzalemu odbacio njegov vlastiti narod, da su ga izbjegavali učenici, mučili neprijatelji i naposljetku ubili na križu. A kada to imamo na umu, to daje sasvim drugačiju perspektivu o tome što njegova odluka da pripreme svoje lice da putuje Jeruzalem zapravo znači. Do sada u evanđelju po Luki imamo Isusa koji je relativno uspješan. Isus koji na početku svoje službe brzo stječe dobar glas kao propovjednik i istjetlitelj. Isus koji čini čuda. Isus koji je samo nekoliko odlomaka prije ovog prikazan u svoj svojoj božanskoj slavi pored najvećih figura judaizma tog vremena, Mojsija i Ilije, na gori preobraženja. Ali u ovom ulomku ovaj prvi Isus odlučuje ostaviti sve do iza sebe kako bi se pojavio drugi Isus. Drugi Isus koji umjesto puta triumfa bira put odbacivanja, padnje i na kraju smrti. Sutra ćemo nastaviti čitati ostatak ulomka i vidjet ćemo točno kako ova odluka u tom trenutku utječe na Isusovu službu. Ali za sada želim zaključiti svoju današnju propovjed ističući koliko sam zahvalan za odluku koju Isus ovdje donosi. Prema Evanđaju Poluki, Isus je mogao odlučiti nastaviti živjeti relativno uspješnim životom. Život bez ikakvih problema uostalom on je bio svemoćni sin božje na ovoj zemlji no umjesto toga u ovom trenutku priče odlučio je krenuti putem patnje i smrti i čineći to kao što znamo platio je najvišu cijenu za sve naše grijehe. time nam je dao i još uvijek nam daje mogućnost da ga prihvatimo kao svoga spasitelja i dobimo vječni život Dakle, dok večeras završavam svoju duhovnu poruku, želio bih mu uputiti molitvu zahvalnosti. Pomolimo se. Dragi Bože, večeras dolazimo k tebi zahvalni za odluku koju je Isus donio u naše ime. Dolazimo ti zahvalni jer znamo da je mogao nastaviti živjeti relativno uspješnim životom na ovoj zemlji. Dolazimo ti zahvalni jer je umjesto toga odlučio ići ovim putem patnje i umreti za naše grijehe. Ali što je još važnije, dolazimo ti zahvalni što on to nije učinio slučajno, već namjerno. Jer ovo pokazuje koliko nas je Isus ljubi. Koliko mu je stalo do nas. Koliko je želi obnoviti narušeni odnos između čovječanstva i tebe, Bože. Hvala ti za tvoju otkupiteljsku moć i tvoju milost. Hvala ti što u nama vidiš više od običnih grešnika bez odkupljenja. Hvala ti za tvoju ljubav. I hvala ti što si poslao svoga sina na ovoj zemlji da nas spasi. Zahvaljujemo ti na svemu ovome. U ime Isusovo. Amen. Dragi gledatelji, hvala vam na vašu vremenu. Sutra nastavljamo s proučavanjem ovog biblijskog teksta u još jednoj epizodi seriji Isusov život ovdje na Hope Channel Hrvatska. Laku noć i vidimo se sutra.